Ništa, hvala vam lijepo na dolazku na našu press konferenciju. Samo smo željeli održati press konferenciju i reći nekoliko riječi o predsjedničkim izborima koje nam dolaze. Naime, Hrvatska kakva je danas? Je Hrvatska korupcije, Hrvatska u kojoj pravosuđe ne funkcionira, Hrvatska iz koje mladi i obrazovani ljudi odlaze, Hrvatska u kojoj nema ni R od reforme, Hrvatska u kojoj se obećanja nekih kandidata još uvijek nisu ispunila. Jednom riječju, Hrvatsku kako ne želimo. Mi želimo drugačiju Hrvatsku. I u borbi za tu drugačiju Hrvatsku mogu nam pomoći svi naši građani i građanke. Oni svi imaju najubojitije oružje, a to je glas. Glas na izborima. I Hrvatsku mogu početi mijenjati već ove nedjelje. Ove nedjelje svojim glasom moći će birati kakvu Hrvatsku žele.